Danas ćemo dijeliti troznamenkasti broj jednoznamenkastim. Zato je naša tablica mjesnih vrijednosti šira jer ima još i stotice. Broj 484 ima 4 stotice, 8 desetica i 4 jedinice. Dijelimo, ili djelitelj je broj 2. Jednako je. Postupak je isti, samo što sada počinjemo od stotica. 4 stotice dijeljeno 2 jednako 2 stotice. Opet množimo, 2 puta 2 je 4. 4 minus 4 je 0. Prepisujem znamenku desetica. 8 dijeljeno 2 je točno 4. 4 puta 2 je 8. Potpisujem i oduzimam. 8 minus 8 je 0. Prepisujem znamenku jedinica. 4 dijeljeno 2 je 2, 2 jedinice. Opet množim, 2 puta 2 je 4. 4 minus 4 je 0, što znači da nema ostatka. Ovaj isti postupak pokazat ću bez tablice mjesnih vrijednosti. 484 dijeljeno 2 jednako je. 4 dijeljeno 2 je 2. 2 puta 2 je 4. 4 minus 4 je 0. Prepisujem 8 desetica. 8 dijeljeno 2 je 4. 4 puta 2 je 8. 8 minus 8 je 0. Prepisujem 4. 4 dijeljeno 2 je 2. 2 puta 2 je 4. 4 minus 4 je 0. I naravno provjera točnosti. A to ćemo učiniti množenjem. 242 puta 2, povucimo crtu. 2 puta 2 je 4. 2 puta 4 je 8. I 2 puta 2 je 4.